Dođu tako u maslinik nazvan Gecemani, a Isus reče učenicima: sjednite ovdje dok se ja pomolim. Povede sa sobom Petra, Jakova i Ivana. Obuzmu ga tjeskoba i duboka žalost. Tada im reče: duša mi je nasmrt shrvana tugom. Ostanite ovdje i bdijte. Ode malo dalje i padne ničice. Molio se da ga, ako je moguće, mimoiđe strašni trenutak koji ga čeka. Aba, oče, molio je, tebi je sve moguće. Otkloni ovu čašu od mene. Ipak, neka bude po tvojoj, a ne po mojoj volji. Zatim se vrati trojici učenika i nađe ih da spavaju, te reče Petru: Šimune, zar spavaš? Nisi mogao ni ure probdjeti. Ostanite budni i molite da vas ne bi svladala kušnja. Jer duh je spreman, ali je tijelo slabo. Ode još jedanput i pomoli se istim riječima. I opet ih po povratku nađe da spavaju, jer su im oči otežale. Nisu znali što bi mu rekli. Kad se treći put vratio, reče im: još spavate i odmarate se. Dosta je bilo, kucnuo je čas. Sin čovječji predan je u ruke grešnicima. Ustanite, hajdemo, evo, moj je izdajnik već tu. Upravo tada stigne Juda, jedan od 12-orice, a s njime i Svjetina, naoružana mačevima i toljagama, koju su poslali svećenički poglavari, pismoznanci i drugi starješine. Izdajica im je dao znak: to je onaj kojega poljubim. Uhvatite ga i odvedite pod stražom. On odmah priđe Isusu i reče: učitelju, i poljubi ga. Zatim podignu ruke na Isusa i uhvate ga. Jedan od nazočnih na to izvuče mač i njime odsječe uho sluzi velikoga svećenika. Isus reče: pošli ste na mene mačevima i toljagama, kao na razbojnika. A svaki dan sam u hramu poučavao, pa me ipak niste uhvatili. Ali sve se ovo događa zato da bi se ispunilo ono što o meni piše u pismu. Na to ga svi učenici napuste i pobjegnu. Slijedio ga je samo neki mladić u noćnoj košulji od gruba platna na golom tijelu. Kad su ga pokušali uhvatiti, on ostavi košulju koju su mu strgnuli i gol pobjegne od njih. Isusa odvedu velikomu svećeniku i ubrzo se okupe ostali svećenički poglavari, pismoznanci i starješine. Petar ga je izdaleka slijedio i ušao u dvorište palače velikog svećenika. Sjeo je sa slugama uz vatru da se zagrije. Unutra su svećenički poglavari i cijelo veliko vijeće tražili svjedočanstvo protiv Isusa, na temelju kojega bi ga mogli smaknuti, ali nisu ga mogli pronaći. Mnogi su lažno svjedočili, ali im se iskazi nisu podudarali. Zatim su neki o njemu lagali. Čuli smo ga kad je rekao: srušit ću ovaj hram izgrađen ljudskim rukama i za 3 dana ću izgraditi drugi, bez ljudskih ruku. Ali ni tada im se svjedočanstvo nije podudaralo. Veliki svećenik zatim stane pred sud i upita Isusa: zar ništa ne odgovaraš na ove optužbe protiv tebe? Isus ne odgovori. Tada ga veliki svećenik upita: jesi li ti Mesija, sin preslavnoga Boga? Isus odgovori: jesam, i gledat ćete Sina čovječjega kako sjedi s desna svemogućemu i kako dolazi na nebeskim oblacima. Na to veliki svećenik razdere svoju odjeću i reče: što će nam još svjedoci? Čuli ste ga kako huli. Što kažete? I svi ga osude na smrt.
Neki počnu pljuvati po njemu. Pokrili su mu oči i onda ga udarali šakama, rugajući se. Pogodi tko te udario, proroče. Čak su ga i sluge udarali. Dok je Petar bio u dvorištu, dođe sluškinja velikog svećenika. Kad ugleda Petra da se grije pokraj vatre, pobliže ga promotri i reče: "I ti si bio s Isusom Nazarećaninom." Petar zanjeće: "Niti znam, niti razumijem o čemu govoriš." I iziđe u predvorje. Upravo tada zakukuriće pijetao. Sluškinja ga opazi da ondje stoji, pa opet počne govoriti ostalima: "Onaj je čovjek jedan od njih." Petar ponovo zanjeće. Poslije i ostali koji su se ondje našli počnu Petru govoriti: "Pa ti si doista jedan od njih, a i Galilejac si." Petar se stane kleti i zaklinjati: "Ja i ne poznajem tog čovjeka o kojemu vi govorite." I pijetao odmah drugi put zakukuriće. Petar se tada sjeti što mu je Isus rekao: "Prije nego što se pijetao drugi put oglasi, 3 put ćeš me se odreći." I brizne u plać.